Dobar vam večer. Vrijeme je za informativne minute u programu Osječke televizije. Evo što izdvajamo. Iako ekstremne vremenske prilike ne pridonose cerebrovaskularnom zdravlju, prilagodbom načina života može se smanjiti rizik za moždani udar, upozoreno u povodu obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv moždanog udara. Koje su dobrobiti studentske razmjene, odlaska na druga visoka učilišta i prikupljanje iskustava, zainteresirani mogli saznati u Osječkom kampusu na tematskim radionicama i predavanjima na tu temu. Iako u današnje vrijeme od samog bloganja na hrvatskoj sceni teško da se može živjeti, bloger Željko Špoljar se ne predaje. Svoje blogove ukoričio i promovirao i u Osijeku. Udruga cerebrovaskularnih bolesnika Osječko-baranjske županije Cerebro predstavila je svoj rad na Osječkom trgu Ante Starčevića. Mjerenjem krvnog tlaka i šećera u krvi, ali i razgovorom te savjetima vezanima za zdraviji način života, mnogi su građani različitih životnih dobi dobili prijeko potrebne savjete i saznanja oko prevencije ove teške bolesti. Svjetski dan borbe protiv moždanog udara obilježava se 29. listopada, a aktivnostima na glavnom Osječkom trgu udruga Cerebro želi skrenuti pozornost na ovu opaku bolest. S obzirom da u svijetu jedna od 6 osoba doživi moždani udar, svakako treba istaknuti kako je prevencija osnova na kojoj se treba graditi zdrav život. Postoje dvije vrste prevencije, znači to je primarna prevencija kada upozoravamo na čimbenike rizika na koje se može utjecati, kao što su regulacija krvnog tlaka, šećera u krvi, masnoća u krvi i provođenje svih principa zdravog načina života, znači da se moždani udar ne bi dogodio kod osoba koje ga nisu klinički imale, i sekundarna prevencija kada na sve to skupa na individualniji način upozoravamo kroz aktivnosti u našoj udruzi. U posljednje vrijeme ekstremne vremenske prilike ne pridonose cerebrovaskularnom zdravlju, međutim prilagodba načina života jedan je od mogućih načina izbjegavanja rizika od moždanog udara. Mi jesmo svjedoci da kod naglih promjena vremena dolazi do ipak većeg pritiska pacijenata u naše ambulante, o tome se govorilo i u medijima, a dolazi i do pogoršanja kroničnih bolesnika, u svakom slučaju prvenstveno cirkulacijskog sustava. Broj moždanih udara na globalnoj razini, nažalost, sve je veći i veći. Negdje oko 15 miliona ljudi oboli od moždanog udara, oko 6 miliona ljudi umire od posljedica moždanog udara. Što se tiče Hrvatske, moždani udar se nalazi na drugom mjestu uzroka smrtnosti i na prvom mjestu uzroka invalidnosti. Jedan od većih problema nakon doživljenog moždanog udara jesu i posljedice koje nakon njega ostaju. Od ukupno oboljelih bolesnika, znači od moždanog udara, 1/3 bolesnika ostaju znači nepokretni, znači lakši ili teži invalidi i ostaju onesposobljeni. 1/3 bolesnika se potpuno oporavi, a 1/3 bolesnika umire. Moždani udar, iako je bolest starije životne dobi, može pogoditi i mlađe osobe. Kod njih su simptomi nešto drugačiji, a odnose se na slabiju kognitivnu moć ili nagli gubitak pamćenja. U svakom slučaju, osjetite li bilo kakav problem vezan za tjelesnu pokretljivost ili primijetite neurološke ispade, trebali biste se javiti liječniku. Osijek se posljednjih dana našao u središtu pozornosti, no nažalost ne po dobru, nego zbog sumnje u kriminalna djela čelnih ljudi bivše Osječke gradske uprave. Na prijedlog USKOK-a sudac Županijskog suda odredio je istražni pritvor za 3 osobe, od kojih je prvo osumnjičeni bivši VD pročelnika Upravnog odjela za gospodarstvo zadužen za poslove gospodarenja poslovnim prostorima u vlasništvu grada Zvonimir Prgomet. Sumnja se, podsjetimo, da su natječaji namještani, a zauzvrat ili dijelila se dobit ili se zapošljavalo samo odabrane kadrove. Ovo su čelni ljudi Osječke gradske uprave prije nešto više od godinu dana. Gradonačelnik Krešimir Bubalo i njegovi najbliži suradnici. Milan Kamenko, čije se ime prošle godine u medijima vezalo uz navodnu kupnju gradskoga stana po povlaštenim uvjetima, te Zvonimir Prgomet, čovjek koji je danas u istražnom pritvoru zbog sumnje na počinjenje kaznenih djela primanja i davanja mita te zlouporabe položaja i ovlasti. On se, podsjetimo, s jednim osumnjičenikom navodno dogovorio o podjeli dobiti, a od drugoga je tražio da mu zaposli 2 osobe. Zauzvrat im je namještao natječaje. Građani su i na ove nove informacije ogorčeni, ali ne i previše iznenađeni. A čujte, svako će odgovarati za svoje postupke. Neko je vjerojatno morao raditi po nalogu, a neko je od tog imao koristi. To je sve što se može reći, ne? Pa, sramota je za cijelu Hrvatsku. Šta da kažem, sramota što misle da su ljudi, da nisu normalni, ali više znaju nego oni sami. Ali evo, takva situacija kakva je, tako da, što da vam kažem, sve mi jasno. Nije ni čudo kad je od
od gore prema dole to ide skroz tako. Ko zna koliko još takih problematičnih stvari ima, samo evo vidite, treba kopa da se nađe, nažalost. Pa nije dobro to, uopće nije dobro da ljudi kad su na položaju, oni to koriste, ali mislim da to ne bi trebalo tako raditi. Jel? Mislite li da će to dovesti do nekakvih većih otkrića? Pa moguće da i hoće, moguće. Nikad se ne znaju da šta se iza brda valja. Sadašnji gradonačelnik Ivan Vrkić Prgometa je smijenio s mjesta VD pročelnika. U gradskoj upravi od trojke s početka priče više nije ni Milan Kamenko, no on je zbrinut u županijskoj upravi, a Krešimir Bubalo sjeo je u klupe Hrvatskoga sabora. Dakako iz kvote HDSSB-a, no valja reći da on odnedavno više nije drugi čovjek te stranke. Danas, dakle, na prijedlog USKOK-a u istražnom pritvoru sjedi Zvonimir Prgomet. Hoće li duže ostati izvan slobode, hoće li mu se eventualnim proširenjem istrage pridružiti još netko ili će nakon istražnog zatvora na slobodu, pokazat će vrijeme pred nama. Zbog bogate flore i faune koju pruža Kopački rit, pitoresknih baranjskih sela, enološke i gastronomske ponude te razvijene biciklističke mreže, u Slavoniji i Baranji zasigurno postoji velik turistički potencijal. Iako nije još uvijek iskorišten u dovoljnoj mjeri i trenutna situacija stoga ne ide na ruku djelatnicima u turizmu, pozitivni primjeri uvijek postoje. S održanih 18. dana hrvatskog turizma, jedan se osječki hotel iz Opatije vratio s najvećim mogućim priznanjem, turističkim cvijetom koji je potvrda kako su u jednoj kategoriji upravo oni najbolji u državi. Svaka nagrada uvijek godi, ova pogotovo jer ju smatramo jednom od najvažnijih koje se uopće mogu dobiti u Hrvatskoj. Dobili smo priznanje za najbolji hotel, 4 zvjezdice u kontinentalnom dijelu Hrvatske. U toj kategoriji doista jaka konkurencija, znači ima nas puno i svi radimo dobro, ali evo, od svih nas hotel Osijek se našao na vrhu te ljestvice. Uspjeh je tim veći ako uzmemo u obzir činjenicu da se hotel nalazi u kraju u kojem je turizam donedavno bio doista na dnu liste razvojnih prioriteta. I mi isto kad god smo u poziciji da se nađemo na nekakvom sajmu ili nešto, ne promoviramo samo hotel, promoviramo Osijek, jer to je ono što nam je najvažnije, promocija Osijeka, promocija ove regije. Marketing je nešto na čemu se još uvijek mora puno raditi da bi taj turistički proizvod, da bi ljudi uopće čuli za njega i da bi taj turistički proizvod došao na sva turistička tržišta. Jer samo tako može se privući gosta, a kako Osijek još uvijek nema previše toga za ponuditi u turističkom smislu, hotel se okreće klijentima nešto drugačijeg profila. Tranzita je najmanje, uglavnom su to poslovni gosti. Poslovni gosti koji evo, imaju neke svoje poslovne interese u ovoj regiji, isto tako velik tržišni segment su kongresni gosti, gosti nekakvih konferencija. Poslovni subjekt koji se bavi turističkom djelatnošću u neturističkom kraju, da bi dobio titulu najboljeg, zasigurno mora imati tajnu uspjeha. Primarno je usmjerenost na gosta. Znači, doista razmišljamo o našim gostima, kako im što više ugoditi, kako učiniti da se oni u svakom trenutku osjećaju što ugodnije, da dobiju što kvalitetniju uslugu u svakom segmentu, od besprijekorne čistoće soba do gastronomske ponude oko koje se jako trudimo. Ali djelatnici hotela imaju i nešto karakteristično gotovo svim žiteljima ovih krajeva. Gostoljubivost, zbog koje se gosti rado i često vraćaju. Nismo u napadu na petu zvjezdicu, mislimo da je super što naši gosti dolaze u hotel s 4 zvjezdice, a onda ga poslije ocjene da je to, kako kažu, 4 zvjezdice, ali kao da je 5. Nadamo se kako u godinama koje dolaze ovaj hotel neće biti tek jedna od iznimki koje potvrđuju pravilo, već putokaz, ali i demanti za sve one koji misle da turizam na istoku Hrvatske ne može procvjetati. U svrhu popularizacije pojma mobilnosti studenata cijeloga prošloga tjedna u Osječkom kampusu održavane su tematske radionice i predavanja na tu temu. Zainteresirani studenti mogli su čuti sve što ih je zanimalo o sveučilišnoj razmjeni, kako na domaćem, tako i na stranim visokim učilištima. Iskustva onih koji su, zahvaljujući ovom programu, proputovali velik dio svijeta i predavanja nekih od vodećih stručnjaka iz uspješnih tvrtki koje su pokrenuli sada već bivši studenti.
Program Tjedan mobilnosti namijenjen je svim zainteresiranim studentima i učenicima srednjih škola koji imaju ambiciju unaprijediti svoje obrazovanje stjecanjem iskustva u projektima koji uključuju angažman u tvrtkama s rodnim programom njihovog visokog učilišta ili ako žele sudjelovati u razmjeni studenata s drugih fakulteta diljem svijeta. Tijekom ovih 5 dana sve osječke udruge koje se bave razmjenom studenata zapravo predstavljaju svoje programe razmjene i znači pozivaju ove osječke studente na ovaj samo članstvo. Osim toga, nakon što udruge završe znači sva predstavljanja, svaki dan imamo i nekakva predavanja znači raznih predavača iz osječkih tvrtki. Jedno od takvih predavanja održalo je dvoje mladih ljudi iz poznate osječke informatičke tvrtke koji su svojim iskustvom prenijeli nova saznanja osječkim studentima. Naša tvrtka stalno prima studente na praksu, na stručno usavršavanje, tako da svakako svako ko ima želje ima mogućnost doći u našu tvrtku, usavršiti svoje znanje koje će svakako poslije moći iskoristiti prilikom traženja posla. Jedna od osnovnih zadaća ovakvih manifestacija je prezentacija mogućnosti koje samo studiranje pruža. Mi se zaista nadamo da će svake godine, znači pogotovo sada kada smo u Uniji, da će svake godine porasti broj studenata koji se prijave na same prakse i da će što više studenata zapravo i otići van, a jednako tako će i više studenata onda doći kod nas. Putem ovakvih razmjena samo ovog ljeta je u Osijeku boravilo 25 stranih studenata. Jedna od udruga uključena u razmjenu znanja je ELSA, udruga studenata prava koji su prezentirali svoj projekt koji je realiziran izvan klasičnih nastavnih okvira. Simulirani parlament, simulirano suđenje, znači to su nekakvi projekti gdje studenti prava imaju mogućnost vidjeti nešto uživo, s obzirom da mi na fakultetu najčešće samo učimo, nema nikakvih konkretnih nikakve konkretne prakse, tako da ELSA to omogućava studentima. Osim toga, bavimo se i razmjenom praksi, što to znači? Znači da student preko nas može otići na stručnu praksu u Hrvatsku ili izvan Hrvatske, u nekakvu firmu, odvjetnički ured, sve zavisi gdje se prijavi. Jedno je sigurno, razmjena studenata neprocjenjivo je iskustvo koje daje uvid u prednosti i mane obrazovnog sustava u usporedbi sa sustavima iz inozemstva, a kontakt i znanje stečena u takvim situacijama često znaju biti od velike važnosti u kasnijem stručnom usavršavanju. Osječko predstavljanje javnosti poznatog blogera i književnika Željka Špoljara, poznatog i pod pseudonimom Pavle Svirac, održano je na Umjetničkoj akademiji. Britki komentari i polemiziranje s poznatim osobama hrvatske kulturne i književne scene, ukoričeni u knjizi književnih grupi, dobili su tako još jasniju dimenziju. Književna grupi ukoričeni su članci iz bloga Željka Špoljara u kojem on na nimalo uvijen način komentira događaje koje ga okružuju. Točnije bi bilo reći kako ga komentira Pavle Svirac, glavni lik svake od tih kratkih priča. Student iz Đakova, Pavle Svirac, imaginaran lik za kojeg su mnogi misli da je stvaran. On je došao kao studirat u Zagreb, preko veze ga je mama upisala na kroatistiku, na filozofski, i on tamo, od kad je došao tamo, piše te svoje zapise jednom tjedno iz dana u dan. To je nešto između, pa kao neki dnevnik, a može, pa, ko neki pikarski roman, ide događaj iz događaja. U svojem nastojanju da upozna kulturnu i književnu scenu dolazi do različitih spoznaja koje predstavlja na nimalo ukrašen i pozitivan način. Zapravo je to autorovo promišljanje o aktualnoj hrvatskoj književnoj sceni. Na kulturnoj sceni što se tiče književnosti je katastrofa. To je ono, to svi, to će vam reći svi pisci, da je to... U čemu je problem? Problem je prije svega u doći do čitatelja. Znači, upropaštene su knjižare, upropašteni su honorari i pisci, negdje čitatelji postoje pisci, ali se desio negdje nekakav neki jaz između, negdje propao nešto. Sad šta, ja mislim da knjižare i sam taj trgovinski dio oko knjige. Od samog bloganja u Hrvatskoj, kako kaže Špoljar, teško se može živjeti, no ipak u ovom slučaju nije bilo predaje. Od portala, recimo, ako se uz puno truda, od portala se recimo može nekako, ako se nađe prava ekipa, pravi način, znači morate imati sve pokriveno, od da vam piše neko dobro, da imate znači dobre tekstove, koliko toliko zanimljive, i plus ko će tražiti reklame, znači prava logistika, teško je to spojiti. Gerilski način promocije, objave i predstavljanja u današnje vrijeme počinje biti mainstream, a književna grupa zanimljiv je primjer posve drugačijeg pristupa knjizi, čitanju i analizi osoba i događaja u okruženju. Slavonija i Baranja oduvijek je bila poznata po poljoprivrednoj, mljekarskoj i stočarskoj proizvodnji, a vjerojatno najistaknutije poduzeće koje objedinjuje sve tri grane je Belje.
Tvrtka koja se ponosi tradicijom duljom od 300 godina. Sve započeo Eugen Savojski još davne 1698. godine podizanjem imanja na kojem je radilo multietničko stanovništvo Baranjskog kraja. A kako povijest i ostavština tvrtke ne bi pala u zaborav, u Muzeju Slavonije postavljena je izložba Priča o Belju. Priču o Belju najbolje priče kroz povijest sačuvane fotografije, ali i najpoznatiji proizvodi te alati koji su ovom prigodom u Muzeju Slavonije postali eksponati. Uz jednu zanimljivost, za izložbu u Belju zaslužna je jedna Zagrepčanka. Kada su me kolegice iz konzervatorskog ovoga odjela provele kroz ovoga Baranju, ja sam rekla, ljudi, pa vi imate ovo sve, i dvorce, ova industrijska baština, cijelo to imanje, meni kao povjesničaru je to bilo fascinantno. I jednostavno, mic po mic, dogovorili smo se, idemo raditi veliku izložbu. Autorica je u prikupljanju građe dobila maksimalnu podršku i pomoć djelatnika tvrtke kojih je danas 1850. S novim vremenima dolaze i nove tehnologije, ali osnovna djelatnost ne mijenja se tako lako. U proizvodnje kulena, znači dimljene kovasice i slanjene, isto tako znači mljekarsku industriju, fokusa u Belju je veliki na mliječnom govedarstvu, na tovu junade, na svinjogojstvu, svima poznata vinarija. Od 1698. i Eugena Savojskog pa sve do današnjih dana, vođenje Belja bila je iznimna čast, ali i velika obveza, a jedan od tih bivših direktora je i sadašnji osječki gradonačelnik. Gledajući ovu izložbu danas, malo gledam sa sjetom, jer žao mi je da moram reći da imam dojam da nam je ipak bogatija prošlost nego sadašnjost, a da ne kažemo tek kakva će biti budućnost. Bio bi daleko sretniji da više ima industrijskih kapaciteta kao što je nekad bilo u Belju, jer naši Baranjci znaju raditi, znaju proizvoditi, imaju tu industriju u krvi i tu prehrambenu industriju i šteta da se to ne razvija više. Nakon velikih ulaganja 2005. tvrtka je ipak na putu oporavka, a u prilog ide i nacionalna strategija razvoja za godine koje dolaze. Proizvodnja hrane sigurno je nekakva perspektiva. Belje se tu maksimalno kvalitetno pripremilo, znači sa i novim tvornicama, i novim kapacitetima, i novim farmama, tako da sve je maksimalno, da kažem, podignuto na jednu visoku razinu i tehnološku, tako da ja vjerujem da apsolutno Belju predstoji jedna svjetla budućnost. Tri stoljeća postojanja lijepa je tradicija za državu, a kamoli jednu tvrtku. Pa se nadamo kako će priču o Belju nastaviti pričati i neke buduće generacije. Izložba će u zgradi glavne straže biti postavljena sve do noći muzeja 31. siječnja 2015. U trećem kolu skupine 2 prve Hrvatske lige odbojkašice Žok Osijek 06 zabilježili su svoju prvu ovosezonsku pobjedu protiv ekipe Đakova. Osječke odbojkašice slavile su pobjedu maksimalnim rezultatom 3-0 po setovima 25-21, 25-22 i 25-15. U prva dva seta Osječanke su se dosta mučile u igri, ali u trećoj dionici ipak sve sjelo na svoje mjesto i do izražaja je došla očita razlika u kvaliteti. U susretu treće kola skupine 1 prve Hrvatske lige odbojkaša momčad Murse Osijek na domaćem je terenu pobjedila Centru Metališ Čečana rezultatom 3-1. Osječki učenici trenera Tome Pauna izgubili su prvi set rezultatom 19-25, ali su potom zaigrali puno bolje i osvojili tri preostale dionice s 25-18, 25-20 i 25-20. Osječki odbojkaši ovom su pobjedom protiv dosadne poraženog Centru Metala potvrdili svoje visoke ovosezonske ambicije. Jutro će u unutrašnjosti zemlje biti prohladno, nerijetko i maglovito, a bit će i niske naoblake koja se u središnjoj i gorskoj Hrvatskoj može zadržati i čitavoga dana. U ostatku kopnene Hrvatske sredinom dana i popodne bit će barem djelomice sunčano. Zbog niskih jutarnjih temperatura može se pojaviti i mraz. U područjima s cjelodnevnom maglom ili niskim oblacima povremeno može padati slaba rosulja. Vjetar će na kopnu biti slab, većinom istočni i sjeveroistočni. U kopnenim će se predjelima jutarnje temperature kretati između 0 i 4 stupnja. Danju će se mjeriti između 9 i 12 Celzijevih. Bilo bi to sve za večeras. Nadamo se da ste satove pomakli, a sutra ne zaboravite upaliti svjetla kada sjednete u svoje automobile. Doviđenja!